Gotovo 30 ljeća, radovi su počeli na stroju kako bi mogao probiti rupu kroz materijal stvarnosti. Rupa ravno kroz drugu stvarnost izvan nje. Ideja je bila da se pravim okolnostima možemo pronaći svemir sa neograničenom energijom. To bi nadoknadilo nezamislive količine energije koju je stroj uzeo i nepopravljivu štetu koju bi nevjerovatno mogla učiniti na Zemlji i okolnom sunčevom sustavu. Ali ako smo na samom početku stvaranja našli svemir, imali bismo neprolazne količine sirove, nedificirane energije koja bi trajala par milijardi godina. Istodobno, znanstvenici bi mogli proučavati svemire koji su slijedili potpuno različite zakone fizike od našeg. Nekoliko godina prije nego što sam rođen, to je bilo postignuto sa ovom neograničenom energijom koja širi tehnologiju, koja iznad svega što je moguće prije i rješava većinu svjetskih problema. Rat i borba bili su uvijek niski, sve dok skupina vjerskih ekstremista nije pokušala koristiti stroj, dokazati postojanje Boga. To je započelo rat, jedan od najvećih podviga u povijesti. Gotovo svaka religija uključila se na ovu malu skupinu od 30 ljudi, zaštićenih od strane vlade Sjedinjenih Država. Neki su se bojali da bi se njihov bog dokazao lažnim, a neki su mislili da je pogrešno pokušati dokazati svoga boga, a ne samo vjeru. A na kraju nije bilo rata. Svjetski čelnici ne bi napali SAD koji su sporučili ovu moć. Zemlje koje su to učinile često su bile premale da bi imale veće štete. Stroj je bio postavljen da traži univerzum sa koordinatima raznih svjetskih brojeva iz kršćanske Biblije. Trajalo je nekoliko tjedana i nije našlo ništa. Različite kombinacije unesene su svaki put kada pretraživanje nije uspjelo. Do prije nešto više od 4 mjeseca, 19. siječnja 2023. godine, pronašli smo nebo. Ništa drugo nije ni moglo biti. Bila je to stvarnost beskonačnog neba. Ništa osim oblaka i plavoga što se tiče oka, što se tiče bilo kojeg stvorenja, stroja ili prirodnog entiteta, mogao bi ići. Zrak je bio prozračan, svjež i slatko. Svjetlost je bila mutna, ali nije previše mračna da bi vidjela. I bilo je potpuno prazno. Jedino su bile crvena jezera, pune krvi. Svaki oblak imao i bile su nevjerovatno svježi. Još su se valovali ulazeći u svemir. Neke zapravo nisu ni pale na Zemlju. Prva trojica čak su tvrdili da su izgledali humanoid na trenutak. Šteta našem svijetu nakon otvaranja portala je nepopravljiva i razorna, ali sada znamo da je šteta na drugom svijetu 1000 puta lošija.